Evo, gospodine Spajiću, dakle vidimo jutros uhićenje bivšeg ministra Tolušića i još jednog dužnosnika, po svemu sudeći, iz Ministarstva poljoprivrede, po nalogu Ureda europskog tužitelja. Niste li vi očekivali takva rasta situacija, ali znamo da se ta priča provlači kroz javni prostor već duže vrijeme? Pa, istina je da sam ja očekivao raspad ovakvih situacija, samo mogu izraziti žaljenje što to radi, što to ne radi institucije hrvatskog pravosuđa. Znači da nema europskih organa što se tiče kontrole novca koji oni šalju u Hrvatsku, sve bi nam to ostalo negdje pod tepihom, nikad se to ne bi riješilo. Ja već dvije godine od kad sam se uključio u politiku govorim da je Virovitičko-podravska županija iz koje ja dolazim jedna od najkorumpiranijih županija. To je županija gdje je u zadnjih 10 godina otišlo 14.000 stanovnika. To je jedan grad veći od grada Slatine, imamo 3 u toj županiji. Nije to samo gospodin Tolušić, u toj županiji vam u biti ona funkcionira 30 godina na način da je sve namješteno, što se tiče natječaja, možemo reći u postotku 97%. To je rezultiralo time da mladi ljudi odlaze, jer oni jednostavno ne mogu ostvariti boljitak za sebe i za svoju obitelj. Jedan mladi čovjek koji otvori bilo kakvu firmu u Virovitičko-podravskoj županiji i ako nije sa tim ljudima u bilo kakvom talu, ne može proći na jednom natječaju i njemu je jedino preostalo da napusti Virovitičko-podravsku županiju, potraži se već u Zagrebu ili negdje van Hrvatske. A nije ovo prvi put da Ured europskog javnog tužitelja procesuira dužnosnike koji su bili na visokim pozicijama, kako to poruku šalje o Hrvatskoj kada govorimo o nekakvim europskim činim krugovima? Pa šalje ono što ja govorim već dvije godine, da ja hrvatsko pravosuđe, nažalost, moram u javnom prostoru nazivati jedna žabokrečina, jer ona to doista jest. Mislim, čast izuzetcima koji pošteno radi svoj posao, ali evo imamo, sami ste rekli, u zadnje dvije godine vidjeti da nema tih institucija iz Europske unije, nikad ništa se u Hrvatskoj ne bi otkrilo, da nema vas novinara. U biti, to vam sve ostane uvijek negdje pod tepihom, svi su oni umreženi na jedan način i nikad nema nekog pomaka i to je ljudima jednostavno toliko iritantno da više se ne mogu protiv toga voriti, nego jednostavno napuštaju Hrvatsku. Ja se nadam da će ti europski tužitelji ustrajati u ovome što rade, ali se onda pitam čemu naše pravosuđe u Republici Hrvatskoj i šta oni rade sve ove godine.